Mislim da na kraju zaslužena pobjeda 1-0, bila teška prvenstvena utakmica, Karlovac jako dobra momčad, dobro vođena, mi smo se nametnuli, doma smo konačno odigrali utakmicu, pokazali smo i karakter i srce i želju, imali smo u prvom poluvremenu dvije jako dobre situacije, imao i Karlovac drugo poluvreme i stativu i još neku prilikicu, ali evo, na kraju pokrenulo se danas na našu stranu i dobili smo utakmicu, konačno smo tih 3 boda osvojili kad smo čekali od prvog kola. Pa ništa, kako se zove, napokon je došla ta pobjeda, jer nam je krenuli smo lošije u prvenstvo, jedan šok u Dugom Selu i skupili oko 2 boda u 4 kola i evo danas napokon nam se posložilo sve, uzeli važna 3 boda i nadam se da će nam to biti, ajmo reći, poticaj za dalje i da ćemo ući u jednu seriju pobjeda. Čestitam domaćinima na zasluženoj pobjedi. Drago mi je da smo na otvorenju ovog izuzetnog stadiona koji je zadovoljavao uvjete 3. Hrvatske nogometne lige polučili uspjeh domaćina, a mi neuspjeh. Nadali smo se izaći neokrznuti odavde, znači ne izgubiti utakmicu. Nemamo šta, žalimo za nekim situacijama, ali nemamo šta prigovoriti. Čestitke domaćinima još jednom na zasluženoj pobjedi. Sve dobro.